Prvo je bježao od kamera. Pa nam poručio da mu se obratimo pisanim putem. I jesmo, direktor Agencije za gospodarenje otpadom Dubrovačko-neretvanske županije Josip Bačić, na naša pitanja o žalbi pristiglo je na dokumentaciju u javnoj nabavi za izbor izvođača radova za izgradnju centra za gospodarenje otpadom, odgovorio je sljedeće. Zbog izjavljene žalbe postupak javne nabave je zaustavljen do odluke o žalbi od strane Državne komisije. Odluka Državne komisije će biti vidljiva javnom objavom na internetskim stranicama Državne komisije. Naručitelj Agencija za gospodarenje otpadom d.o.o. će nakon odluke Državne komisije sukladno odluci Državne komisije nastaviti postupak. Žalbeni postupak vodi se prema odredbama zakona, temelji se na načelima javne nabave i upravnog postupka. Nadležnosti i druga pitanja vezana za rad Državne komisije uređuju se posebnim zakonom. A projekt centra već godinama izaziva političke prijepore, nezadovoljstvo lokalnog stanovništva, a protiv njega su i stonski školjkari, zbog straha od mogućeg utjecaja na Malostonski zaljev. Kažu, traže da se razmotri lokacija centra. S obzirom da smo jednostavno nismo sigurni i apsolutno mislimo da će jednostavno to biti velika opasnost za cijeli Malostonski zaljev. Da ne kažem vjerovatno i šire područje, ali konkretno za nas uzgajivače školjaka to je jedna velika opasnost, potencijalna dugoročno. Školjkari traže ozbiljnije promišljanje od strane svih nadležnih institucija. Mi se trudimo, znači, ko uzgajivači živjeti, raditi i na neki način i da županija i općina i svi na neki način imaju benefit od toga i da budu prepoznatljivi i ne samo u Hrvatskoj nego u svijetu. I na koncu imamo sad i europsku tu zaštitu, tako da jednostavno smatram da se ne gleda dovoljno ozbiljno na tu lokaciju i potencijalnu štetu. Lazić ne vjeruje u priču o lokaciji Lučina Razdolja kao najpovoljnijoj i najisplativijoj. Kad vi pogledate šta su to, mislim, da se ne lažemo u današnjim situacijama kad vidite izbijaju razno razne afere s tim trošenjem javnog novca i tako dalje, da bi sad bio problem taj neki trošak prevoza i odvoza, da je to tako idealna lokacija radi troškova, a ovdje potencijalno ugrožavate zaljev, a s druge strane niko od ovih nadležnih koji se bave tim projektom nemaju plan B. Školjkari poručuju kako se nepostojanje plana B odnosi na primjerice slučajeve potresa ili nekih drugih prirodnih ugroza. O Centru za gospodarenje otpadom svakako ćemo još slušati.